Pravosudni službenici i namještenici već 3 tjedna su u štrajku, evo danas se raspravlja o zakonu o plaćama. Je li vlada trebala i za njih naći sredstva, ipak su to radnici sa najnižim plaćama? Nadao sam se da ćete ovdje početi pitanje kao vaša kolegica i reći da ovo nije direktno vezano uz temu, pa bih vam odgovorio da je. Jer potpuno istu situaciju imamo u zdravstvu, pravosuđu, ali i u drugim sustavima. Dakle, liječnici su ustali za svoja prava, Plenković je prihvatio. Drugi radnici u zdravstvenom sustavu, Kovas, Šiša. Suci su ustali za svoja prava, evo gore se sad vodi promptno, u rekordnom roku, rasprava o zakonu koji bi ta prava trebao ostvariti. Oni koji se ubijaju od posla da bi pravosudni sustav koliko toliko odgovarao na izazove vremena u kojima živimo, a ne uspijeva pretjerano, njih isto ko Šiša. Znači, to je jedan čisti elitizam. Za one sa najvišim plaćama, sa najvišim zvanjima, sa dužnostima, za njih može, a za radnike, na nekim za njega lošijim pozicijama, je njih ko Šiša. To je realnost. I isto je u zdravstvenom sustavu kao i sada u pravosudnom. I onda mi se javljaju neki kolege, jer je to moja struka, zdravstvo od kolegice Marić, ovo je moja struka, šokirani, pa koliko ti zapisničari u stvari su bitni. Ajde, nisi to znao. Pa ne može bez njih. Ne ide. Zato, ako si prihvatio zahtjeve sudaca, onda, Boga mi, moraš prihvatiti zahtjeve i drugih koji rade u sustavu. Ako si prihvatio zahtjeve liječnika, onda moraš i medicinskih sestara, tehničara i drugih koji rade u sustavu. Ne ide drugačije.